Ime Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braćo i sestre, draga djeco, četiri rijeke su napajale prvobitni raj, tako i četiri evanđelja napajaju zemlju našeg života. Četiri evanđelista opisale su spasonosne događaje istorije roda ljudskog i dali nam putokaz, smjernicu kuda i kako da se krećemo u ovom surovom svijetu u kome tajna zla nije mnogo manja od tajna dobra. Zato nam Gospod danas u evanđelju kaže: vi ste svjetlo svijetu. Da li to Gospod kaže samo apostolima, da li kaže svetom Atanasiju ili svima nama hrišćanima, ne samo vladikama i sveštenicima, nego i vama vjernicima koji ste nosioci Duha Svetoga, koji se pričešćujete iz iste čaše kao i patrijarh vaseljenski i srpski i mitropoliti, episkopi i sveštenici. Dakle, svi se jednoga tijela, jedne krvi Hristove pričešćujemo, jednu blagodat, jednu silu dobijamo. Moj pokojni otac je posljednji put negdje bio u toku Drugog svjetskog rata u crkvu. Nije išao na liturgiju, ali mi je jednom prilikom, kada sam oko 2000. godine, kad sam bio na nekom žerovišnom raskršću svog života, rekao iznenada: zašto ti ne bi upisao teologiju? Kad sam ga pitao: tato, odakle ti to? Pa kaže: vidim da ideš u crkvu i radosan si i srećan si. Tada sam shvatio kolika je odgovornost, nisam tad bio sveštenik, kolika je odgovornost nas hrišćana i koliko drugi ljudi gledaju nas kao svjetlo svijeta. Mi koji idemo u crkvu, dobro je što postimo i što se molimo, ali ćemo biti odgovorni na strašnom sudu kakav smo primjer dali drugim ljudima, jer drugi ljudi od nas očekuju. I kada čujemo pritužbe iz spoljašnjeg svijeta, s pravom ljudi kažu: pa taj i taj ide u crkvu. Naravno, nismo ni mi supermeni, nismo ni mi sa druge planete. I mi nosimo tijelo, i mi nosimo ljudske slabosti, ali treba da znamo da svojim primjerom, a sveti Serafim Sarovski kaže: stecite duh smirenja i hiljade ljudi će se oko vas spasti. Da su hrišćani svjetlo svijetu, prvi put sam onako očigledno fizički vidio 18. novembra 1998. godine, kada je postavljan onaj glavni krst na kupoli hrama, i tada sam među hiljadama ljudi vidio jednog omanjeg starca koga niste mogli da ne primijetite, iako sam o njemu tada malo znao. To je blaženo počivši sveti arhimandrit Tadej Vitomnički. On je došao tad u Podgoricu i prosto je bilo umiljenje i ljepota gledati. Kasnije sam ga pet puta sreo i sa njime razgovarao, ali vjerujte, na njegovom licu vidjelo se sve šta je svjetlo svijetu i kakve je blagodati nosijac sveti starac Tadej. Evo danas slavimo svetog Atanasija, velikog bogoslova, učitelja crkve, jer svi mi kažemo: zato što su Adam i Eva pali, zato što je rod ljudski bio grijesima, došao je Bog i postao čovjek. A sveti Atanasije veliki tvrdi da je ovo pločenje Boga Logosa, dakle utjelovnjenje, dolazak Boga u tijelu, bi se desilo i da ljudi nisu pogriješili, da je prosto taj zagrljaj Boga i čovjeka bio nužan. Zato ste čitali divnu skoliju danas u prologu, brat koji je čitao i rekao da je Bog postao čovjek zagrljivši nas tako vječnim zagrljajem. Zato sjetimo se ovih Hristovih riječi: vi ste svjetlo svijetu, ne može se grad sakriti kad na gori stoji, i nebo i zemlje će proći, ali riječi moje neće proći. Nijedna slovca iz Svetog pisma, onih 10 Božih zapovijesti, neće proći dok se ne ispuni. Čućete ratove, glasove o ratovima, zemljotrese, sve to vidimo da se nalazimo u tim vremenima, ali ne bojte se, jer sam ja sa vama, kao što stoji na vratima se dvorate žiče, ne boj se, samo vjeruj. Zaista čovjek koji vjeruje, on je jači od smrti, jači od bolesti, jači od tuga i nevolja. Kažu da je čovjek homo sapiens, razumno biće, homo faber, radno biće, ali je čovjek i homo ludens, igrajuće biće. Slušam ovu djecu i ovaj žagor i vidim kako se djeca iskreno raduju životu. Mi stariji smo u stalnu nekom grču, onaj mi je rekao ono, onaj misli ovo, ovaj za ovoga, onaj za onoga, i ne možemo da se opustimo i da udahnemo punim plućima, da zavolimo Boga. A kad zavolimo Boga i jedne druge, u nama će već biti raj, jer carstvo nebesko unutra je u nama, kako kaže sveto pismo. Neka bi nas Bog molitvama svetog Atanasije velikog, Kirila Aleksandrijskog i svetog Maksima, sina Angeline, majke Krušedolke, čije mošti su u manastiru Krušedolu,
prosvjetlio da na ovome svijetu ljubimo Boga, ljubimo ljude i samo sa pozitivnim mislima da hodimo i tako će sve muke, brige i problemi biti slađi, jer je Gospod došao da zagorča zagorčanu tajnu života zasladi svojim svetim evanđeljem, svetim pričećem i svetim darovima koji nam je dao u crkvi. Neka nas sve Gospod Bog blagoslovi, molitvama svetog Atanasija velikog. Amin. Bože daj.